Dobar vam dan, dragi učenici. Moje ime je Katarina Gamberger i ja ću danas biti vaša nastavnica filozofije. Kao temu našeg današnjeg sata imamo pitanja demokracije. Prije nego što krenemo sa našim današnjim satom, ukratko ćemo proći upute za rad. Molim vas, za današnji nastavni sat si pripremite bilježnicu i olovku. Osigurajte si pristup internetu, te mobitel ili tablet. Svaki put kad se susretnete sa videom unutar ove prezentacije, zaustavite ga kada rješavate zadatke. A zadatke koje ste riješili, pošaljite svojem nastavniku ili nastavnici na način na koji ste to s njima dogovorili. Pročitajte zadatak koji se nalazi ispred vas, a zatim odgovorite na pitanja u svoje bilježnice. Pomoću poveznice koja se nalazi na slajdu, pročitajte članak i u svoje bilježnice odgovorite na pitanja. Kao što vjerojatno znate, iako se službeno zove Demokratska narodna republika Koreja, na vlasti se u Koreji već desetljećima nalazi jedna stranka, a vlast se prenosi s oca na sina. Nakon smrti Kim Jong-lija 2011. godine predsjedničku dužnost je preuzeo njegov mlađi sin Kim Jong-un. Sjeverna Koreja je etnički jedna od najhomogenijih zemalja svijeta. Gotovo cjelokupno stanovništvo čine Korejci. Niti 1% čine Kinezi i zanemari broj Japanaca. Iako su religijske slobode zajamčene Ustavom, vlada ih obeshrabruje. Prema izvješću Ujedinjenih naroda, odnosno njihovog ureda za ljudska prava, stanje ljudskih prava u Sjevernoj Koreji je krajnje ozbiljno. Odnosno, u Sjevernoj Koreji krši se većina ljudskih prava, a politički zatvori u kojima se nalazi tisuće zatvorenika nalaze se u cijeloj zemlji, pa se često zna reći kako je cijela zemlja zatvor. Sigurno ste jako sretni što kao Anita P. s početka ove video lekcije ne živite u takvom društvenom uređenju, već u demokratskom. O demokraciji ste sigurno već puno puta čuli. Vjerojatno dosta toga znate. Na sljedećem slajdu kratko ćemo se prisjetiti osnovnih obilježja demokracije. Pogledajte video putem poveznice koja se nalazi na slajdu ispred vas, a zatim u svoje bilježnice odgovorite na pitanja. Riječ demokracija dolazi od grčkih riječi demos, što znači narod, i kratein, što znači vladati. Te je demokracija ili vladavina naroda oblik društvenog uređenja i tip političkog poretka u kojem je suveren vladar, barem formalno narod, kao skup svih članova neke društvene ili političke zajednice. U demokraciji vlast i moć proizlaze iz naroda, odnosno svi punoljetni pripadnici zajednice imaju jednako pravo na sudjelovanje u donošenju odluka koje se tiču njihovog života, individualnog i zajedničkog. Brinući se tako u općem dobru, za razliku od atenske demokracije, gdje pojam naroda nije uključivao sve stanovnike grada države. Iz odlučivanja su bile isključene žene, stranci i robovi. Odluke se donose na temelju mišljenja većine, pri čemu se teži konsenzusu, odnosno suglasnosti. Možemo reći da je demokracija vladavina većine, u korist većine, pri čemu većina treba nastojati zaštititi prava manjina. A sada poslušajte što vam o demokraciji želi reći profesor filozofije dr. Dan Đaković. Evo nas, dragi srednjoškolci, uz srdačne pozdrave želim s vama podijeliti nekoliko misli o demokraciji. O demokraciji je najbolje govoriti u demokratskom duhu. A to znači sa željom da moj govor potakne vaše osobno mišljenje, a ne da moje misli uzimate zdravo za gotovo. Demokratski duh nekako
podrazumijeva da više očiju bolje vidi, a više glava bolje i više zna. Osim toga, demokratski duh je povezan s nekim optimizmom, vedrinom, povjerenjem u ljudska bića i njihovu narav i potencijale. Demokratski duh također podrazumijeva da je sukladno ljudskom dostojanstvu to da se ljude pita i da oni suodlučuju o onome što ih se tiče. Poznata i slavna rasprava trojice perzijskih prinčeva o tome je li bolja vladavina jednog, nekolicine ili mnogih, dakle monarhija, aristokracija ili demokracija, nije nikada prestala biti aktualna u povijesti filozofske, političke ili pravne misli. Iako je danas u većini država demokracija načelno prihvaćena kao najbolji oblik vladavine, ne postoji slaganje oko odgovora na pitanje kakva demokracija. Stoga, kad kažemo riječ demokracija, dobro je imati u vidu to da ljudi koji trenutno žive na našem planetu ne dijele baš iste predodžbe i osjećaje kad čuju ovu riječ. Isto to vrijedi i za epohe ili stoljeća. Riječ demokracija izazivala je drugačije predodžbe i osjećaje u antičko doba, u srednjem vijeku i danas. Naprimjer, Platon i Aristotel nisu o njoj mislili jednako kao i današnji teoretičari, pravnici, filozofi ili politolozi, osobito naši zapadni. Ako govorimo u vremenskom ili kronološkom smislu, onda vrlo općenito možemo reći da je pojam demokracija protekom vremena dobivao na cijeni, odnosno da je poprimao sve bolju konotaciju. Ako pak govorimo u prostornom ili geografskom smislu, onda možemo također vrlo općenito reći da pojam demokracija ima bolju konotaciju, to jest višu vrijednost na zapadu nego li na istoku, ali i na istoku mu vrijednost raste. S obzirom na to da mi pripadamo 21. stoljeću i zapadu, nije potrebno trošiti puno vremena na uvjeravanje o vrijednosti demokracije. Nama se to nekako podrazumijeva. Dapače, mi demokraciju smatramo najboljim, doduše ne savršenim, ali svakako najboljim oblikom vladavine. Zgodno je čak primijetiti da u našem kontekstu ili diskursu riječ nedemokratski ili nedemokratično zvuči gotovo kao uvreda ili psovka. Osim toga, možda je najbrži pokazatelj vrijednosti demokracije to što se u demokratskim državama živi najbolje. One su i najslobodnije i u prosjeku najbogatije. Iz demokratskih država nitko ne bježi u nedemokratske države. Obrnuto je pak čest slučaj. Mi dakle riječi demokracija, demokratski, demokratično itd. konotiramo isključivo pozitivno. Stoga je moj zadatak u okviru ove lekcije, nakon što iznesem neka opća mjesta, ukazati vam i na neke slabe ili tamne strane, odnosno opasnosti i probleme demokracije koji nam često mogu ostati nevidljivi ili skriveni. Za početak bit će dovoljno podsjetiti vas na nešto što već zapravo znate, a to je da riječ demokracija etimološki ukazuje na vladavinu naroda, dolazi od grčkih riječi demos i kratein. Demokracija počiva dakle na ideji da vlast proizlazi iz naroda i pripada narodu. Osim toga, vjerojatno također već znate da demokracija nastaje ili postoji u nekom obliku već u staroj Grčkoj. Možemo još spomenuti to da razlikujemo posrednu ili predstavničku i neposrednu ili izravnu demokraciju. U posrednoj demokraciji odluke donose izabrani predstavnici, zovu ih poslanici ili najčešće zastupnici naroda, koji zasjedaju, raspravljaju i odlučuju u parlamentima ili skupštinama, kako se gdje to zove. A u neposrednoj demokraciji narod odlučuje izravno putem referenduma. Zapravo se ta dva oblika odlučivanja redovito kombiniraju.
samo što u nekim državama narod češće ima priliku odlučivati putem referenduma, a u nekim državama rijeđe. Švicarska je, na primjer, nadaleko poznata po čestim referendumima. Zgodno je primijetiti da je ona ujedno jedna od najbogatijih, najuređenijih, najsigurnijih i općenito najpoželjnijih država. No ne treba žuriti sa zaključkom da češći referendumi sami po sebi nekim automatizmom donose mir, slobodu, sigurnost i blagostanje. To naime sve ovisi i o drugim faktorima kao što su kultura, tradicija, kvaliteta obrazovanja, stupanj informiranosti građana, sloboda medija itd. U svakom slučaju vjerujem da se svi lako mogu složiti da je građane bolje pitati nego ne pitati o stvarima koje ih se tiču. Još samo možemo kratko spomenuti da demokraciju danas najčešće dijelimo na onu koja je više individualistička ili liberalna, što znači da više cijeni ideal slobode, i onu koja je više kolektivistička ili socijalna, što znači da više cijeni ideal jednakosti. A onda se po tom ključu najčešće dijele i stranke na liberalno-demokratske i socijaldemokratske. Uz demokraciju usko vežemo četiri načela koja vam ovdje želim kratko spomenuti i pobrojati. Ponajprije to je načelo općeg ili zajedničkog dobra, koje nas uči da zajedničko dobro ima prednost pred partikularnim ili privatnim dobrom, iako se privatno dobro, odnosno privatno vlasništvo u demokraciji visoko cijeni i štiti. No, privatno dobro mora biti u službi zajedničkog dobra, a ne obratno. Zatim je tu načelo solidarnosti, ono nas uči da ne zaboravimo na druge. Osobito uči većinu da ne zaboravi na manjinu, ili možemo reći općenito jače da ne zaboravi na slabije. Princip solidarnosti, dakle, ne polazi ni samo od pojedinca i njegovih neotuđivih prava, ali ni samo od društva i njegovog dobrog funkcioniranja, nego u središte stavlja ljudsku osobu koja je po svojoj naravi zoon politikon, dakle društveno biće, to znači bitno usmjerena na zajednicu, čime ipak ne prestaje biti osoba, to jest nezamjenjivi i neponovljivi individuum. Treće načelo je načelo supsidijarnosti, to je vjerojatno riječ za koju još niste čuli, jako je važna, ona je recimo isto tako jedno od temeljnih načela Europske unije. Supsidijarnost dolazi od latinske riječi subsidium, što prevodimo kao pomoć. To je zapravo pravilo za utvrđivanje nadležnosti pri ostvarivanju zajedničkog dobra. To načelo kaže da ono što pojedinac može sam izvršiti svojom snagom ili znanjem, tomu društvo ne smije oduzeti. Ili ono što može neka manja zajednica, nižeg, dakle, ranga, to joj veće društvo ili višeg ranga ne smije uskratiti. Slikovito bi se moglo reći da roditelji ne trebaju hraniti dijete koje može jesti samo. Dakle, taj princip kaže da članovi neke zajednice imaju pravo na pomoć, ako trebaju pomoć, subsidijum od više instance. Ali tamo gdje ne trebaju pomoć, da se ta viša instanca ne treba miješati, petljati u poslove niže instance. Evo, supsidijarnost, vrlo važna riječ i vrlo važno načelo. I konačno četvrto načelo s kojim ćemo i završiti, to je načelo po kojem je demokracija zapravo najpoznatija, a to je načelo većine. To načelo jednostavno kaže da većina pobjeđuje, to jest odlučuje. Kad se kaže većina, najčešće se misli 50% plus jedan glas, što označava takozvanu apsolutnu većinu, ali to može biti i drugačije definirano, pa se govori još i o relativnoj, kvalificiranoj, dvotrećinskoj većini i slično, ali u to sada ne stignemo dublje ulaziti, učit ćete to u drugom kontekstu ili u nekoj drugoj lekciji. Načelo većine je, dakle, toliko poznato i nekako je prevladavajuće u demokraciji da mnogi načelo većine poistovjećuju sa samom demokracijom. No, želim vam napomenuti da je načelo većine samo jedno od pravila, možda čak i glavno, ali nikako jedino pravilo demokracije. Demokracija je, naime, osim onim na početku spomenutim demokratskim duhom, bitno određena upravo setom nekih pravila, takozvanim pravilima igre,
ili procedurom. Pravila igre, odnosno ta procedura, su u demokraciji toliko važni da su mnogi skloni demokraciju svesti na proceduru i zaboraviti demokratski duh. I tu dolazimo do onog osjetljivog i skliskog terena u demokraciji, na što vam želim za kraj posebno skrenuti pozornost. Naime, ta pravila igre se utvrđuju i donose opet po nekim pravilima, od kojih je opet glavno pravilo većine. I ono što je pred nama pitanje je, mogu li ta pravila igre nakon što su donesena biti promijenjena? Nas povijest uči da mogu, jer su mnoga pravila bila mijenjana ili po potrebi usavršavana. E sad, ako pravila igre načelno mogu biti promijenjena, znači li to da sva pravila mogu biti promijenjena? Bilo da mogu, bilo da ne mogu, pitanje je kako ćemo znati i tko će odrediti koja pravila mogu biti promijenjena, a koja ne mogu. Može li se, na primjer, većinom glasova izmijeniti, odnosno ukinuti samo pravilo većine? Recimo, ako neka parlamentarna većina odluči ukinuti parlamentarni sustav, što se i događalo u povijesti, i dati jednom vođi ili nekoj oligarhiji moć donošenja odluka koje onda važe za cijelu zajednicu, je li sustav koji iz takve odluke proizlazi još uvijek demokratski samo zato što je ustanovljen na demokratski način, to jest putem demokratske procedure? Većina teoretski, držeći se tog načela većine, može izglasati što god želi, pa i neke potpuno apsurdne ili monstruozne stvari, recimo poput toga da neka manjina uopće nema pravo na život, ili može izglasati da je dopušteno bacati plastiku u more, ili recimo da dan traje 25 sati, ili da pripadnici neke rase ili nacije uopće nisu ljudi i slične stvari. Namjerno navodim ove malo ekstremne primjere da vam pokažem skliskost tog terena. I to nam pokazuje slabosti demokracije. Ona je, naime, politički sustav utemeljen na pravilu većine. Srećom, većina je vrlo često, možda i najčešće u pravu, osobito kad ima dovoljno znanja i informacija. I to je ono što nam daje optimizam. Ali ta većina, nažalost, ne mora uvijek biti u pravu. Ona jednostavno ne mora znati ili prepoznati što treba odlučiti, a da bude ispravno. Ili drugačije možemo reći, većina nije jamstvo istinitosti. Većina uopće ne može odlučivati što je istina, što je laž, ili što je dobro, a što je zlo. Možemo da pače reći da ljudi uopće ne mogu odlučivati o tim stvarima. To je nama nekako zadano, to je veće i jače od nas. Istina je istina, dobro je dobro, što god mi mislili ili glasovali o tome. Dakle, bacati plastiku u more ili ubiti nevinog čovjeka, to nikako ne može biti dobro, što god mi mislili ili glasali o tome. Dakle, o tome jednostavno nema smisla glasovati. I važno je uočiti to da postoje stvari o kojima se ne može glasovati. E sad, problem je što mi ne znamo točno koje su to stvari i koliko ih ima. Teže je još pitanje tko će i kako odlučiti koje su to stvari. Mi svi nekako zdravorazumski, intuitivno ili po savjesti znamo da postoje te stvari o kojima se ne smije glasovati, ali je pitanje što kad se ne slažemo oko toga koje su to stvari. Mi znamo da nam naša savjest, intuicija i zdravi razum vrlo često pokazuju dobar put, ali isto tako znamo da nas mogu i prevariti. I oko tih stvari se često ne slažemo, a demokracija zapravo znači neslaganje. Demokracija je rasprava, trajna borba različitih ideala. I to je jedan posao bez kraja. Zna biti vrlo naporan, kompliciran, spor, skup i tako dalje, i zato su mnogi u trajnom iskušenju odustati od demokracije, jer zna biti frustrirajuća ta borba. Ja bih ovako rekao, demokracija je neka vrijednost i načelo većine je neka vrijednost unutar demokracije. No to nisu apsolutne ili vrhovne vrijednosti, niti izvor svih drugih vrijednosti, nego se one moraju ravnati po vrijednostima koje su iznad njih i koje im daju smjer. Dakle, demokraciji treba nešto više od nje same kako bi dobro funkcionirala. Drugim riječima, vrijednosti koje omogućuju da demokracija ispravno funkcionira ne dolaze od same demokracije, nego više od obitelji, škole, vjerskih zajednica i sl.
Dakle, oni temeljni izvori povjerenja, poštovanja, dobre volje, pravde, ljubavi, praštanja, pomirbe, oni nisu u demokraciji kao takvoj, nego više u iskustvu življenja doma, u obitelji, u nekoj vjerskoj zajednici, u školi ili slično. Osim toga, kao i svaka vrijednost, demokracija može biti zloupotrijebljena. Kako smo već gore pokazali, antidemokratske snage mogu koristiti demokratsku arenu i procedure kako bi osvojile vlast, a zatim vladale na način protivan demokratskom duhu i vrijednostima. Kako bismo se mi zaštitili od tih zloupotreba, mi stalno dodajemo nova pravila i zato su demokratska društva često kompliciranija od totalitarnih društava i diktatura. Ali koliko god mi pravila dodavali, nikad ne možemo biti apsolutno sigurni, odnosno zaštićeni od svake zloupotrebe. U tom smislu demokratsko društvo živi u nekoj vrsti trajnog rizika i zato zahtjeva budnost svih svojih članova. Demokracija, kao i sloboda, ne može čuvati samu sebe, nego je mi, građani, moramo čuvati. U tom smislu neopisivo veliku važnost imaju mediji i obrazovni sustav, a uz njih možemo reći i međusobno povjerenje i dobra volja građana. Zaključno, želim vam reći da unatoč svim slabostima, demokracija ostaje bolja od svih drugih oblika vladavine i treba joj uvijek ponovno davati šansu. Demokracija nije cilj, nego najbolji put do cilja. Njezinih slabosti moramo dakako biti svjesni i svi moramo bdjeti, kontinuirano učiti, skupljati znanje, slobodno misliti i govoriti, kako bismo se zaštitili od neprijatelja demokracije i slobode, onih koji preziru i demokraciju i slobodu i vrijednosti demokratskih režima i koji ih žele zloupotrijebiti. U svakom slučaju možemo reći ovako, ako je demokracija najbolji postojeći oblik vlasti i ako još nismo smislili ništa bolje, onda ona sada trenutno može biti zamijenjena samo nečim lošijim od sebe, a to nikome nije u interesu. Evo, toliko od mene, zahvaljujem vam na pozornosti i srdačno vas pozdravljam. Na temelju onoga što ste čuli na prethodnom slajdu, molim vas da u svoje bilježnice odgovorite na pitanja koja se nalaze na slajdu ispred vas. Putem poveznice koja se nalazi na slajdu ispred vas, pročitajte tekst, a zatim odgovorite na pitanja. Henry David Thoreau bio je američki pisac i filozof. 24. srpnja 1846. godine prvo je jedan dan u zatvoru jer je odbio platiti porez s kojim bi, kako tvrdi, podupirao rat Sjedinjenih Američkih Država protiv Meksika. Porez je idući dan platila nepoznata osoba. Smatra se da je to bila njegova tetka. I Thoreau je pušten iz zatvora. Ljutit odlazi natrag u svoju kolibu i piše svoje najvažnije djelo Otpor prema civilnoj vladi. Kasnije je poznato pod imenom Građanski neposluh, a u kojem govori da građani imaju moralnu obvezu na neposlušnost prema svojoj vladi onog trenutka kada vlada čini nepravde. Thoreau tako navodi sljedeće. Zar ne može biti vlade u kojoj ispravnom i pogrešnom praktički ne odlučuju većine, nego savjest, u kojoj većine odlučuju samo o onim pitanjima na koja je primjenjivo pravilo svrsishodnosti. Mora li građanin ikad, makar načas i u najmanjoj mjeri, ustupiti svoju savjest zakonodavcu? Zašto onda svatko ima savjest? Držim da bismo najprije trebali biti ljudi, a tek zatim podanici. Nije poželjno gajiti poštovanje spram zakona toliko kao spram pravičnosti. Jedina obveza koju imam pravo usvojiti jest ta da u svako vrijeme činim ono što smatram ispravnim. S pravom se kaže da udruženja nemaju savjest, no udruženje savjesnih ljudi jest udruženje sa savješću. Zakon nikad nije ljude učinio ni trunčicu pravednijima.
zahvaljujući pak tome što ga poštuju, čak se i dobrohotni svakodnevno pretvaraju u dionike nepravde. Pomoću poveznice koja se nalazi na slajdu ispred vas, pročitajte i ovaj tekst i onda odgovorite na pitanja. O građanskom neposluhu govori i američki filozof Ronald Dworkin u svojem dijelu Shvaćanje prava za ozbiljno. On smatra kako postoje prava koja država ne smije suspendirati, čak ni onda kada je jasno da bi njihovo ukidanje bilo korisno za zajednicu. Ta prava naziva moralnim pravima protiv države, a odnose se na prava poput prava na slobode govora ili građanskog neposluha. Svaka osoba koja odluči prekršiti zakon i podvrgnuti se građanskom neposluhu mora imati opravdanje za takav čin. Većinom takav pojedinac smatra kako su mu ugrožena njegova moralna prava i mora biti spreman za posljedice, a to je zatvorska kazna ili neki drugi oblik sankcije. Dworkin razlikuje tri vrste građanskog neposluha. Građanski neposluh temeljen na integritetu, građanski neposluh temeljen na motivu pravde i građanski neposluh temeljen na neslaganju s određenom političkom odlukom ili strategijom vlade. No postavlja se pitanje, ako država dopušta svakom pojedincu da ima pravo slušati svoju savjest i ne činiti ono što je protiv nje, kako je onda moguće da ta ista država koja im to pravo daje uskraćuje njihovu slobodu i ne samo to, tvrdi kako poštujući to pravo ti isti pojedinci krše zakon? Ili da doslovno citiramo Dworkina po ovom pitanju. Može li biti ispravno sudbeno progoniti ljude jer čine ono što im savjest nalaže kada priznamo njihovo pravo da slijede svoju savjest? Pomoću poveznice koja se nalazi na slajdu ispred vas, pogledajte video zapis, a zatim odgovorite na pitanja. Građanski neposluh je protupravan, politički, javan i nenasilan čin koji ima za cilj dovesti do izmjene zakona ili političkog djelovanja vlasti. Protupravan je zato što se njime povrijeđuje zakon protiv kojega se prosvjeduje, na primjer segregacijski zakon, zakon o vojnoj obvezi i drugi. Politički je čin zato što je upućen većini koja ima političku vlast i zato što se on vodi i opravdava političkim načelima, a to su načela pravednosti koja se smatraju opće valjanima u demokratskom društvu i na temelju kojih građani uređuju svoje političko djelovanje i tumače Ustav. Javan je čin zato što se obavlja javno i što se poziva na načela pravednosti koja su javnoga karaktera. Ne karakterizira ga nasilje, osim možda simbolične naravi. Građanski neposluh moralno je opravdan u demokratskom društvu pod određenim uvjetima. Prvo, trebamo pribjegavati ako su pravni putevi za izmjenu nepravednog zakona dugotrajni ili teško dostupni ili sasvim nedostupni u praksi. Drugo, trebamo pribjegavati kao krajnjoj mjeri kada su iscrpljeni svi razložno dostupni pravni putevi. Treće, predmet građanskog neposluha trebaju biti duboke i očite nepravde. Na primjer, ako je nekim manjinama uskraćeno pravo glasa, ili rad u državnim službama, ili posjedovanje vlasništva, ili sloboda kretanja, ili ako se provodi represija nad nekim vjerskim sljedbama. Njegovim bi predmetom mogle biti i velike ekonomske nepravde. Većina bi mogla imati moralno pravo na građanski neposluh ako vlast ne poduzme potrebne mjere kako bi spriječila djelatnosti koje ugrožavaju prirodu i ljudski okoliš na cijelom teritoriju ili pak na njegovu većem dijelu na kojem živi većina građana. Četvrto, treba voditi računa o posljedicama pribjegavanja građanskog neposluhu za opće nepoštivanje Ustava i zakona u državi. Pročitajte citat Josefa Goebbelsa koji se nalazi na slajdu ispred vas, a zatim promislite o njemu i u svoje bilježnice odgovorite na pitanje.
Pročitajte tekst kojemu možete pristupiti putem prve poveznice, a zatim u svojoj bilježnici odgovorite na pitanja. U svojem dijelu Otvoreno društvo i njegovi neprijatelji, Karl Popper piše o tri paradoksa. Paradoksu slobode, paradoksu tolerancije i paradoksu demokracije. U paradoksu demokracije riječ je o tome da većina demokratskim putem odluči dodijeliti vlast tiraninu. To zaista zvuči paradoksalno, ali u povijesti imamo primjera koji nam pokazuju kako je tako nešto zaista moguće. Sada pogledajte video zapis koji se nalazi na drugoj poveznici, te istražite ili već znate kako su Hitler i nacisti došli na vlast. Kao što znate, Adolf Hitler je na vlast došao legitimnim putem. Njegova nacionalsocijalistička stranka pobijedila je na izborima, pa tako 1933. godine Hitler i njegova stranka dolaze na vlast. Načelo većine je jedno od temeljnih načela demokracije, a prema proceduralnoj demokraciji to načelo je apsolutno. Točnije, prema proceduralnoj demokraciji opravdani su svi oni postupci koji proizlaze iz volje većine, neovisno o njihovu sadržaju. Pročitajte zadatak koji se nalazi na slajdu ispred vas, a zatim odgovorite na pitanja. Načelo većine je jedno od temeljnih načela demokracije, a prema proceduralnoj demokraciji to načelo je apsolutno. Točnije, prema proceduralnoj demokraciji opravdani su svi oni postupci koji proizlaze iz volje većine, neovisno o njihovu sadržaju. No ovo načelo ima jedan vrlo jaki prigovor. Što ako to načelo dovedemo do apsurda, kao u primjerno navedenom slajdu? Trebamo li ga onda poštovati? Prema proceduralnoj demokraciji trebali bismo, jer ta je odluka skroz demokratska, donesena je većinom glasova svih građana. No nekako nam se čini da ta odluka ipak nije u redu. Zašto je to tako? Odgovor se krije prije svega u ideji ljudskih prava. Postoje naime neka prava koja ne može i ne bi smjela dovesti u pitanje niti volja većine. U ovom slučaju mogli bismo govoriti o tiraniji većine nad manjinom. O tiraniji većine nad manjinom govorio je i filozof Alexis de Tocqueville u svom dijelu o demokraciji u Americi. Pravna se demokracija kreće svojim neumitnim tijekom i ljudi njoj teže. To ne znači da demokratsko društvo garantira slobodu i da je ona u suglasju s jednakošću, reći će on. Naprotiv, Tocqueville ističe da u demokraciji počesto dolazi do njihova suprotstavljanja. Zapravo, jednako se može lako pretvoriti u formalno niveliranje pojedinca. Zato se u demokraciji pojavljuju dvije opasnosti. Jedna, da se unutar demokratskog sustava uvedu nedemokratske ustanove koje dovedu do ukidanja same demokracije. I druga, mnogo realnija, da se u demokraciji pojavi takozvana tiranija većine koja guši slobodu. Tu novu sintagmu Tocqueville tumači kao dihotomnost demokracije, što ima za podlogu masifikaciju društva, odnosno izoliranost pojedinca, osrednjost, konformizam, što pojačava birokratizaciju društva i svemoć države. Nema tako apsolutnog monarha koji bi mogao u svojoj ruci okupiti sve snage društva i svladati otpore kao što može većina kad ima pravo da stvara zakone i da ih izvršava. Što mislite o Tocquevillovoj izjavi? Slažete li se s njim? Obrazložite svoje odgovore. U svojoj prvoj knjizi Demokracija u Americi Tocqueville je najprije zanimala politička strana tiranije većine, koja nakon stjecanja vlasti ne nameće manjini samo svoju volju, nego je omogućava i u zakonodavnom tijelu. Na taj način ona terorizira manjinu, a demokratsko društvo ne funkcionira kao društvo jednakih političkih uvjeta. Dakle, Tocqueville se našao pred pitanjem kako zaštititi manjinu u demokratskom društvu i ograničiti nasilje većine. Jedna je od mjera koju predlaže, iako nije uvijek učinkovita, da se tiranija većine u zakonodavnom tijelu ograniči ili jakom izvršnom vlašću ili snažnim neovisnim sudstvom.
Tocqueville političku stranu tiranije većine povezuje s jednakošću, i to na taj način da se društveni položaj pojedinaca izjednačuje, a oni postaju slični jedan drugome, te se gube u mnoštvu, što dovodi u pitanje njihovu neovisnost i jednakost, čime se pojedinci čine sve manji, a društvo sve veće. Tocqueville tako ističe da je u stanjima jednakosti svatko istodobno nezavisan i slab, jer ljude u demokratskom društvu stalno muče dvije oprečne strasti. Naime, oni osjećaju potrebu da ih netko vodi, a istodobno i želju da ostanu slobodni. Iz Tocquevillova razmišljanja proizlazi da demokratski sustav ima svoje izrazite sjene, a to su osrednjost i jednoličnost, odnosno duhovna stagnacija koja pojedinca čini neotpornim da se suprotstavi prikrivenoj tiraniji. Dakle, demokratska stvarnost preokreće se u svoju oprečnost i demokratski sustav djeluje kao neka vrst pseudodemokracije. U takvom stanju nasilje većine prikriveno je zakonitošću, te se događa, kako Tocqueville piše, da nema tako apsolutnog monarha koji bi mogao u svojoj ruci okupiti sve snage društva i svladati otpore kao što može većina kad ima pravo da stvara zakone i da ih izvršava. Tocqueville izvlači zaključak da ni u američkom političkom sustavu ne postoji dovoljne garancije protiv samovolje većine. To je proces koji u demokraciji stvara dihotomiju. Budući da se na jednoj strani pojavljuje jedna svemoćna vlada, a na drugoj jednolični pojedinci, nad kojima starateljska vlast guši, zaglupljuje i svodi svaku naciju na to da bude još samo bojažljivo i radino stado kojima je vlast pastir. Prema tome, vladavina većine u demokraciji ne mora značiti odgovarajuće širenje osobne slobode. Pomoću poveznice pogledajte video zapis, a zatim odgovorite na pitanja. Pozitivna diskriminacija je skup pravnih, političkih i socijalnih mjera radi favoriziranja članova socijalnih grupa, pripadnika rasnih, nacionalnih i vjerskih manjina i drugih, koji su u društvu opterećeni slabim prilikama socijalnog napredovanja ili koji su na neki način u društvu izloženi diskriminaciji. Međunarodna konvencija o uklanjanju svih oblika diskriminacije za pozitivnu diskriminaciju navodi kako su to posebne mjere koje su donesene jedino u svrhu da se osigura odgovarajući napredak određenih rasnih ili etničkih skupina ili osoba kojima je nužna zaštita, a koja može biti potrebna radi jamčenja, uživanja i ostvarenja prava čovjeka i osobnih sloboda pod jednakim uvjetima. Mjere pozitivne diskriminacije ne smatraju se kao mjere rasne diskriminacije pod uvjetom da nemaju za rezultat održanje različitih prava za razne rasne skupine i da se ne održavaju na snazi kada se postignu ciljevi radi kojih su te mjere bile poduzete. Pomoću poveznica koje se nalaze na slajdu ispred vas, pročitajte navedene članke i odgovorite na pitanja. Nakon što ste pročitali članke i odgovorili na pitanja, promislite o sljedećem. Što je to sloboda govora, te gdje je granica slobode govora? Tko ju postavlja i zašto? Sloboda govora označava pravo pojedinca da izrazi svoje mišljenje, bez straha da će u tome biti spriječen ili da će biti kažnjen za izraženo mišljenje, te je Ustavom garantirana u demokratskim društvenim uređenjima. No sloboda govora nije apsolutna sloboda. John Stuart Mill prvi postavlja postulat ograničavanja slobode u svojem dijelu o slobodi, gdje kao temeljno načelo iznosi da se sloboda smije ograničiti samo onda kada šteti drugima, to jest kad narušava njihovu slobodu.
Pomoću poveznice koja se nalazi na slajdu ispred vas, pročitajte navedeni tekst, a zatim odgovorite na pitanje. Kao što ste iz teksta mogli zaključiti, Mill zapravo definira da je jedino dopušteno ograničenje slobode pojedinca sloboda drugog pojedinca. Niti jedan drugi način ograničavanja slobode govora nije dopušten niti prihvatljiv, jer je sloboda govora prema Millu ključna za sreću pojedinca. Ipak, razvojem društva kroz razne velike povijesne događaje shvatili smo da apsolutna sloboda govora može nanijeti značajnu štetu, te ju se u određenim situacijama može i treba ograničiti. Granica slobode govora je govor mržnje. Na prethodnom slajdu vidjeli ste neke od primjera govora mržnje. Govor mržnje je usmeni ili pisani govor koji se svodi na javno izazivanje ili prouzrokovanje mržnje prema određenoj skupini ili pojedinoj osobi zbog nekog njezinog određenja, a u svrhu stvaranja netrpeljivosti, razdora, diskriminacije i nasilja i ili raspaljivanje već postojeće mržnje. S time što se ona kroz javni govor mržnje razvija, jača i produbljuje. Danas često govorimo o važnosti slobode govora kao alata kojim možemo kontrolirati rad državnih organa. U tom pogledu, sloboda govora postoji kako bi građani mogli slobodno izražavati svoje nezadovoljstvo određenim akcijama države i predlagati promjene koje žele vidjeti u društvu. Posebnu zaštitu takve slobode govora uživaju mediji i novinari, koje nazivamo četvrtom granom vlasti. Medije nazivamo četvrtom granom vlasti, to jest kontrolnom vlašću baš zbog njihovog nadzora svih aktualnih događaja, ali i svih aspekata rada državne vlasti. Osim utjecaja na državne institucije, važan je i njihov veliki utjecaj na stupanj i kvalitetu informiranosti građana. Pomoću poveznice koja se nalazi na slajdu, pročitajte članak, a zatim odgovorite na pitanja. Nesklonost građanskom sudjelovanju, odnosno participaciji, u suprotnosti je s idejom demokracije, jer se ona upravo temelji na aktivnom građanstvu. Demokracija kao vladavina naroda u bilo kojem obliku nezamisliva je bez uključivanja, odnosno participacije građana. U donošenju odluka i doprinosu rješavanju društvenih problema građani mogu sudjelovati na različite načine, poput sljedećih. Sudjelovanje u procesu izrade lokalnog proračuna, odnosno u procesu participativnog budžetiranja. Sudjelovanje u javnim savjetovanjima. Sudjelovanje u tribinama i raspravama o problemima i potrebama u zajednici. Potpisivanje peticija. Sudjelovanje u javnim okupljanjima i protestima ili organiziranje istih, građanski neposluh, angažman u organizacijama civilnog društva, volontiranje itd. Svaki državljanin države članice ujedno je i građanin Europske unije, što znači da ima pravo sudjelovanja u demokratskom životu Unije. Uz Europski parlament, čije zastupnike građani izravno biraju na izborima, Lisabonskim se ugovorom prema članku 11 predviđaju mehanizmi izravnog uključivanja građana u područja od nadležnosti Europske unije. Zato možemo govoriti o mehanizmima izravne građanske participacije ili građanskog sudjelovanja na razini Europske unije, odnosno o mehanizmima e-participacije. Europska građanska inicijativa, o kojoj ste čitali, je instrument participativne demokracije, koji građanima omogućuje predlaganje konkretnih zakonodavnih izmjena u svim područjima u kojima je Europska komisija nadležna podnijeti zakonodavni prijedlog,
kao što su okoliš, poljoprivreda, energetika, promet ili trgovina. Pomoću građanske inicijative, građanke i građani iz različitih država članica mogu se udružiti kako bi utjecali na donošenje politika Europske unije u područjima koja ih zanimaju. Pomoću poveznice koja se nalazi na slajdu ispred vas, pogledajte video zapis, a zatim odgovorite na pitanja. Iako je u naše doba sve više demokratskih država u svijetu, suočeni smo sa svojevrsnim paradoksom. Naime, sve više se govori o krizi demokracije. Ova se kriza očituje u sve manjoj izlaznosti građana na izbore, sve nižim razinama sudjelovanja građana u drugim oblicima političke participacije, te slabljenju povjerenja građana u političke predstavnike i političke institucije. Iako su u svijetu brojnije nego ikad, države koje se može barem formalno nazvati demokratskima, iako izbori postoje i na razini međudržavnih organizacija, poput Europske unije, veliki broj građana u tim istim demokratskim društvima koji sumnjaju u namjere političkih elita koje su im ponuđene kroz izbore, koji sumnjaju funkcionalnost demokratskih institucija, pa i usmislenost predstavničke demokracije u cijelosti. Neki smatraju da su birokratske procedure uteg koji zatvara vrata pristupa demokratskom odlučivanju, raspršuju odgovornost za odluke koje imaju dalekosežne posljedice i čine političare nedodirljivima. Britanski politolog Colina Crouch u svojoj knjizi Postdemokracija bavi se problemom krize suvremenih demokracija. Crouch navodi kako se početkom 21. stoljeća nalazimo u situaciji koju on označava pojmom postdemokracije. Pod tim pojmom razumijeva stanje, ali i proces udaljavanja od demokratskih ideala i načela. Tako postdemokraciju obilježava situacija u kojoj su interesi moćnih manjina postali važniji od interesa velikog dijela stanovništva. Politička vlast koncentrirana je u rukama profesionalnih političara, ali prava ekonomska i politička moć, koja ima bitan utjecaj na načine djelovanja vlasti, nalazi se u rukama poslovnih krugova. Istodobno, građani postaju sve više politički apatični, otuđeni i frustrirani. Postdemokracija je stanje u kojem su demokratski instituti i institucije još uvijek formalno prisutni, ali se politička praksa sve više udaljava od demokratskih ideala. Pred vama se nalaze tri različite izjave. Izaberite jednu od njih i na temelju onoga što ste danas čuli o pitanjima demokracije, napišite u svoje bilježnice kratak osvrt. Na slajdu ispred vas nalazi se popis korištene literature za izradu ove video lekcije. I to bi bilo sve za danas. Hvala vam na pažnji.